većinu problema koje društvo ima zapravo nikad ne rješavamo samo jednim protestom, jednom izmjenom zakona, nego dugim nizom godina, ajmo reći, pomicanja tih granica i navikavanja ljude. Pa ja mislim da kada, evo, prošle godine gradonačelnik ode na Gay Pride, da je to jedna poruka da predstavnik građana ne vidi ništa sporno u tome da je to potrebno, da je prosvjed da legitiman način da iskazat svoje nezadovoljstvo određenim problemima u društvu i da to podržava i podržava promjene na bolje potrebno. Okay, ja želim ovdje jasno reći prije što krenem na odgovaranje na pitanje. Dakle, ja sam kandidat za gradonačelnika Splita i ja želim biti gradonačelnik Splita. Hoće li to biti odlučiće birače, ali ja smatram da ako ću biti gradonačelnik, da želim biti gradonačelnik svima. Dakle, i onima koji se sa mnom slažu, onima koji se sa mnom ne slažu, koji dijele moje vrijednosti, koji ne dijele moje vrijednosti. SDP smatra da lokalna zajednica mora krenuti od edukacije, edukacije svih slojeva stanovništva, dakle svih građana grada Splita. I zbog toga koristim priliku postaviti pitanje i gospodinu Igoševiću i gospodinu Markotiću, zbog čega do sada nisu ovih 10 mjeseci svog mandata učinili baš ništa na inicijativi koju je Savjet za obrazovanje gradskog SDP-a Split potaknuo još 2018. godine, a to je uvođenje građanskog odgoja i obrazovanja. Govoram za stvaranje lokalnog okruženja koje će biti tako da prihvaća, poštuje i uključuje zapravo LGBTIQ zajednicu. I evo, to je ono što mislim da kolege nisu spomenile, a da je to zapravo ovdje u ovoj priči zbog koje smo se danas okupili najvažnije.